braćo i sestre, Konđevo sve više postaje naš ponos, naša dika. A najveći je ponos da svake godine u tolikom broju vi koji volite ovo mjesto, vi koji volite Komušinu, vi koji volite ovu zemlju, nešto vas, morate to priznati sebi, ovdje uče i ovdje ispunja onom snagom koju nije nigdje na drugom mjestu nama moguće naći i zahvatiti. Zato sam zajedno s vama radostan. Župnik se zabrinuo ko će nam pjevati. Ma Konđilo, jedan veliki zbor. Svi pjevaju, svi mole. I zato je ovdje lijepo i blagoslovljeno doći. Ali sam molio napose za one koji se ne odriču Komušine i Konđila, svojih srušenih kuća, svojih zajasli njiva, nego koliko im snaga dopušta, čiste, dograđuju i grade i ne dopuštaju da Konđilo ostane pusto. Hvala vam, Bog će vam platiti po zagovoru nebeske majke Gospe Konđilske. Molio sam i za vas, majke i očevi, koji donosite svoju malu djecu, volite ih za ruke, nosite ju naručju, pratite ih, da ne zaborave ovo naše sveto mjesto.